Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U današnjem videu gledate nešto stvarno historijski i staro. Bar po godini koja piše na ovoj fontani pojelištu. Ja ću je tako zvat, jer mislim da je se koristila i za ljude, ovaj gornji dio da su je koristili ljudi, a ovdje da je se pojela stoka. Pretpostavljam da je ovo bila fontana za cijelo selo. Da su ovdje možda i momci aškovali. To nam mogu napisati neki ljudi koji su živjeli u selu Kutlići. Pa napišite nam u komentarima. Kolika je fontana. Njena dužina od prilike oko 7 metara. Tako da možete pretpostaviti koliko to izgleda. Sada ću vam pokazati kako je izgleda. Kao što sam rekao, fontana se sastoji iz dva dijela. Ovaj ovdje dio što vidite trebao bi najprije da su ljudi koristili. A ovaj ovdje dio je služio za napajanje stoke. Hajde da ulazimo sad u ovaj prvi, to jest gornji dio. Evo ovdje možete vidjeti, čak su u to vrijeme razmišljali da bude pristupačno. Imaju dvije stepence sa lijeve i desne strane. Evo možete vidjeti na ovoj strani isto ulaz, izlaz. Ovdje piše godina, sad jel te godine je napravljeno 1934. godina. U sredini su izbušili ko mali bunar korto, odakle je voda ulazila u ovo drugo korto gdje se stoka napajala. Evo i dan danas u 2023. godini možete primijetiti da iz ove ovdje male cjevčice voda teče, dok je ova druga cjevčica u zastoju, nema ni kapi vode. Ovdje je barušna, ali ima dubine u ovome ovdje. Ima jedno 30-40 cm. Tamo se moglo nešto i ohladiti. Dok je se u to vrijeme kosilo sjeno, dok su seljani bili ovdje u kupljalištu oko ovoga. Sad ću vam još nešto zanimljivo pokazati. Ako je fontana ili ovo pojelište napravljeno ove godine, kao što sam vam rekao, kako je se tad to pravilo, kako su ljudi razmišljali, mislili u to vrijeme na sve. Vidite, ova ovdje podloga nije ravna, nego nagijete se jedne i druge strane. Ko mali krov. Tako da se voda ili snijeg nije moglo sakupljati na zidovima i da nije uništavalo. Zato su izdržali do ove 2023. godine. Evo ovdje vidite ovu kapu, koliko je debljine bilo. Evo ovaj zid isto ima debljine i dan danas nije nigdje pobjegao. Pravko, pogledajte, evo, nije se štedla ni na ovome ovdje zidu. Baš je i on debel, tako da izdržava i dan danas. Evo sad možete, ima debljine zida 30 centimetara. Sad gledate kao pojelište za stoku. I ono je bilo isto lijepe dubine, 30-40 centi, samo što ne možete vidjeti ovaj voda barna. Ona se sastajala iz dva dijela. Evo možete vidjeti ovdje pregradu, ovamo malo korto i ovamo veće korto. Evo iz ovog manje korta je bilo da se voda preljeva i izljeva i išla je višak vode je išao ovam. Evo ovdje je bio mali kanalić, mislim to je trenutno kanalić, jer u to doba pretpostavljamo da nije bilo vode u svakoj kući, pa da je ovdje sva stoka iz sela dolazila da se napoji. Ovdje ima crijevo, evo možete vidjeti. E vidite kako izgleda ovo pojelište. Ovamo isto ko jedan stari put. Jedna snimka
da vidite kako je to. I evo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, čak 8 metara je bilo dužina ovog ovdje drvenog pojilišta. Tako da bi bila neka priča o fontani, što ja ovako vidim sad, njena prava historija, ako znaju ovi mještani. Zato im podijelite video prijateljima, pa možda dođe do njih, možda njihovi unuci budu gledat, pa mogu nam napisat nešto zanimljivo o ovoj fontani, koliko je dolazilo stoke da se poji na ovo pojilište. I tako neke zanimljive informacije. Da li se možda okupljali ovdje mještani ovoga sela? Još nešto da vas priupitam, vaše mišljenje. Vidite 1934 kako je baš lijepo napisano. Šta mislite, da li u toj godini se moglo ovako to tačno napisati, baš da bude u milimetar sve? I da li u te godine bila ova gradnja? Ovo je meni baš izgleda fascinantno. Predobro. Ako su tad ljudi ovo pravili, oni su baš bili stručnjaci u to vrijeme. I ljudi, ova fontana je zaslužila subscribe, like, podijelite prijateljima, šerujte, podijelite što više da ljudi vide. Ovo je baš rijetkost. I ovo je Bosna i Hercegovina.